Još jedna teška i nespokojna noć za pučanstvo Slavonije i Baranje. U 22 sata i 30 minuta napadnuta je policijska patrola kod mosta koji premošćuje Dunav između Iloka i Bačke Palanke. Pogođeno policijsko vozilo je eksplodiralo i pritom je poginuo jedan pripadnik MUP-a, trojica su ranjena, a u rafalnoj paljbi iz pravca mosta gdje se nalaze vojna oklopna vozila, ranjena je i jedna žena. Borbeni avion armije tijekom poslijepodneva nadlijetao je i tri puta mitraljirao pripadnike Zbora narodne garde kod Iloka, kada su ranjeni Marinko Vukoja, Zvonko Mikić i Predrag Jurčić, koji su zadrženi na liječenju u medicinskom centru Vukoja.